Dobro večer još jedanput svima. Ostao sam malo zatečen, ali i iznenađen. Naime, svjedoci ste svi da Rijeka je imala jednu takvu promidžbu, našla se jedna bomba, pola grada se ispraznilo, vatrogasci, novinari, prva pomoć, svi živi su se u to uključili, dvorane su se ispraznile, sportske, da bi se tamo ljudi smjestili. A malo je poznato da je Pula parking prije nekoliko godina sa svojim ljudima, Denis Rojnić, Branislav Bojanić i Manuel Brumić, da su nosili sa paukom bombe, odnosno zaostale mine koje su se zaplele ribarima u mreži. Nije bila propaganda i se je moralo brzo reagirati. Zašto se moralo brzo reagirati? Jer su minu koju su izvadili počela potapati brod. Niko nije htio prići blizu. Niko. Svi su bježali. Gospodin koji se bavio minsko-eksplozivnim situacijama u Ministarstvu unutrašnjih poslova grada Pule, nazvao je na telefon i pitao da li bi vi htjeli pomoći nam da tu bombu maknemo, odnosno minu. Svi su, još je bio toliko korektan i rekao, pažite, svi su bježali, niko neće blizu. Djelatnike sam pitao, hoćete li? Znate koji je bio odgovor djelatnika? Da li ptice lete? Da li kiša pada? Pa hoćemo. I pauk je tada došao, brod koji se topio zbog težine mine, mi smo sa paukom prenijeli na poziciju gdje se ta mina uništila. Dakle, ja sam bio prisutan jer ne mogu dozvoliti da se nešto desi djelatnicima, a da ja sjedim u nekoj prostoriji i da hendlam i da pijem kavu. Još jedna situacija koju vi ne znate, pa možete pričati o parkingu i o dečkima koji voze pauk. Kad budete vidjeli Davora Klaj ovoga, da ne veze, sad sam malo emotivan jer se dešava nečemu što ovdje niko ne zna. Dakle, brodska, odnosno avionska bomba, teška 1000 kila, jednu tonu, gdje su također ribari zakačili, gdje se brod potapao, ko će tu minu dovući na mjesto pozicije? Niko nije bio blizu. Pula parking je došao sa svojim paukom, je tu bombu odvukao na poziciju da se ona uništi. A vi pljujete po Pula parkingu. Vi tražite neke pozicije i neke poene, a djelatnici Pula parkinga rade za dobrobit ovog grada. I morate se znati šta smo sve napravili da bi ovdje bilo na način kako vi sad ovdje sjedite, jedan drugoga natežete. Emotivan sam, ali to je to. Hvala vam.